samog tog, dakle, raskola ne bi ni došlo, kao što ne bi došlo do tog, dakle, raskola kada je riječ o, da je uspjela ideja Balskog koncila i ideja Andreja Mometića, ali to što bi bilo kad bi bilo. Mislim, povijest je rekonstrukcija prošle stvarnosti. Nju ne možemo, što je rekao jedan njemački povjesnik August Stocklin, definirati kao ono, zapravo da bi povijest eventualno mogla biti i ono što bi se dogodilo da su se neki uvjeti uspjeli ostvariti, ne? Dakle, jer velim povijest, dakle, definiramo kao rekonstrukcijom prošle dakle, stvarnosti, ali je vrlo i to zanimljivo uzeti u obzir kao nekakva moguća spekulacija. Dakle, a onda 1555. godine biva zapravo službeno, dakle, potvrđena ta jedna vjerska, dakle, podjela, a taj ja se više nije dao zatrpati. To su pokušali, evo, i naši Hrvati na koncilu u ovom, dakle, u ovome, u ovom, dakle, na ovom, dakle, tridentu. Dakle, jedan, dakle, Jure Drašković i Andrija Dudić, no međutim, oni su vrlo brzo bili ušutkani, jer su, oni su htjeli da se i prihvate neke protestantske opcije kako bi se došlo do što više do zbližanja, kao što je ukidnje obvezatnog celibata svećenika, kao što je i neke dakle, druge stvari, no međutim, bili su vrlo grubo ušutkani, ali na kraju, dakle, dakle, ad finem, jer opet taj koncil je trajao s prekidima od 1545. do 63. godine, a 1555. godine je bila, dakle, priznata ta konfesija Augustana, gdje su tridentinci, dakle, rimski katolici rekli neka budu prokleti svi heretici. I onda to je bio, dakako, dakle, blagoslov i te, dakle, dakle, podjele i, dakle, priznata je ta podjela i onda je bila taj čuveni princip cuius regio eius et religio. Dakle, sam Mark Antonij de Dominis se rodio na otoku Rabu od oca Jerka, Hrvata i odvjetnika i majke Mlečanke, ne? Zato će onda, dakle, Šenoa njega jako ocrniti u onom svojem povijesnom romanu, dakle, čuje se senjske ruke, kada je rekao u jednoj svojoj tako rečenici, tog jednog, to je da zapravo biti i plod zakašljenog književnog romantizma druge polovice 19. stoljeća u Hrvata, kada će reći, a majčno je mlijeko uvijek jače od očeve krvi. Mislim, to je samo po sebi bila jedna neutralna činjenica, sama po sebi, dakle, niti pozitivna, niti dakle, negativna, on je to, eto, okrenuo na jednu, zapravo, po Dominisa jednu ocrnjujuću i negativnu stranu. E. Dakle, Dominis je isto tako kao i ostala ova dvojica njegovih prethodnika bivaju prepoznati kao, onda zapravo, dakle, bio prepoznat kao, dakle, wunderkind, rekli bismo čudo djeteta, i bio tad poslan i u talijanske, dakle, sveučilišta, dakle, Loreto, a kasnije sam je dakle, će, dakle, predavati i u, dakle, Breši, Novari, i najzad i u ovoj Padovi. Njegov je zaista vrlo veliki interes bio za prirodne znanosti, matematiku, optiku, koju je prvo studirao uz filozofiju, dakako, gdje će on raditi prve eksperimente, a što se tiče samog fenomena, duge fenomena loma svjetlosti, tako da njega svojih stotinu i više godina nakon njegove smrti spominje i Isaac Newton, dakle, najveći fizičar, koliko je meni poznato, uz Alberta Einsteina, ne? Kao one koji je prvi, dakle, se bavio, dakle, optikom lomu svjetlosti, koji je radio eksperimente, doduše tek one koji će biti primarni, ali opet, dakle, puno je s tim napravio. Kao što je to radio u Padovi, to je radio i u Splitu, ne? Kad je već bio kao nadbiskup. On je već tada zarana pokazao kao Isusovac, jer je bio on prvo Isusovac, dakle, jedan interes da bi išao i misionariti na indijski podkontinent, ali njegov, dakle, poglavar, dakle, Claudio Acquaviva mu to nije dao, nego mu je dao da ne ide u Rim, nego je išao studirati u Padovu,
gdje on tek 1600. godine ono, dakle, diplomira teologiju, zapravo i biva, dakle, ovaj, zapravo tada on zapravo biva imenovan i senjskim biskupom, jer je njegov stric poginuo u borbi protiv Turaka Osmanlija, i onda je on trebao, dakle, doći na ovaj, to mjesto, jer je mislio da će tako, ovaj, dakle, riješiti to goruće uskočko pitanje koje je, dakle, bilo, dakle, između, dakle, na tom triplex confiniumu, dakle, između, dakle, Habrgovaca, Osmanlija i ovih, dakle, i ovaj, dakle, Mletačke republike. To je bio prevruć teren, ali vrlo je interesantno koliko je tada zapravo, kad govorimo o tom fenomenu reformacije u hrvatskim zemljama, za koju će neki i reći da je ona, eto, tek jedan rubni fenomen i da ona sama po sebi nije toliko mogla biti značajna, ne? Ali tu vidimo koliko je zapravo se baš pazilo, jer su pozivni građani i čita komisija, da se provjerava je li Mark Antun de Dominis zaista pravovjeran, je li on možda zaražen kon herezom, svetli, ne, on je, dakle, vrlo, vrli muž koji, dakle, zna se da on, dakle, katolik i da je on, dakle, ne. Ali ta njegova misija završava neuspjehom i tu će opet jedna Augušena njega ocrniti kao, dakle, onaj koji je bio mletački žbir i uhoda, koji je zapravo upropastio uskoke, što nije točno, vidio prema korespondencija, nije tijekom čitavog svog biskupstva, dakle, koje je bilo zapravo, pa, svoje tako, on da, kao administrator još nastupa nakon smrti svojeg, dakle, strica 1596. a dvije godine on biva senjskim biskupom, s tim da on stalno putuje na relaciji, dakle, Senj, Graz, Beč, Prag, Venecija, i onda on zapravo nakon tog ustanka, dakle uskoka protiv Rabate, koji je bio jedan zapravo negativac u tom romanu Augušenoa, on, dakle, preko svog rodnog Raba bježi u Anconu i Rim, da se ne bi više nikada u ovaj Senj vratio. A kako umire, dakle, splitski nadbiskup, dakle, ovaj Fokoni, on biva imenovan splitskim nadbiskupom i dolazi u Split 1602. godine i biva tamo do 1614. odnosno 15. godine, kada odlazi u Veneciju, a iz Venecije u ovu Englesku. Na njegovo mjesto trebao doći jedan, dakle, čovjek iz ovih Udina, dakle, Marcio Andreucci, no umjesto toga on biva, dakle, imenovan trogirskim, dakle, ovim biskupom, i on je onda i špionirao Dominisa, i ovaj me još morao plaćati, dakle, taj, dakle, anuitet od svojih, koliko, 5000 dukata. Ne, dakle, još te netko, dakle, špionira, ti mu još plaćaš da bi on, dakle, uspješno tu funkciju obavljao, ne. On dolazi, dakle, Dominis u sukob, zapravo on traži, tako da i Franjevci Bosne i Srbine budu, dakle, pod njegovom nadbiskupijom, no međutim, Mletačka republika nije nekako se aktivno jako, dakle, za to založila. Ta stvar je, dakle, to su bila dva pokušaja i dva, dakle, neuspjeha. Ali ono što je vrlo bitno, što će Dominisa uključiti i u povijest književnosti, crkvene literature, pa slobodno mogu reći talijanske književnosti, je zapravo, to je takozvani mletački interdikt. I to opet dolazimo do tog pitanja, zašto sam to na početku svojeg predavanja spomenuo, taj uvijek aktualni odnos crkve i države, tko ima pravo na, dakle, na ovaj dvosjekli mač, čija ingerencija, kompetencija. Ono što treba reći, da je tu Mark Antun de Dominis zapravo zaista na jedan moderan način definirao što spada pod čiju ingerenciju. Onda se tako i u 19. stoljeću rješavalo pitanje odnosa crkve i države, što je imalo, dakle, reperkusije na 20. stoljeću. Sjetimo se prvog Vatikanskog koncila 1869. 70. godine, dakle, zauzeće Rima, i tek onda 1929. godine je, dakle, su potpisani ti međudržavni ugovori, i onda se, dakle, ima, dakle, vrlo velike, dakle, reperkusije. Tu Dominis piše uz Paola Sarpe, koji je bio mletački državni tajnik i teolog. On piše svoja dva dijela,
koja su vrlo značajna, to je prigovori Mlenačke republike na Parenezu Cesarea Baronija. A to je onaj Cesare Baroni koji je pisao svojevrsnu protupovijest crkve, a to je bila, dakle, protupovijest one povijesti crkve Magdeburških centurija koju su izdavali protestanti, gdje je zapravo svaki tom je obrađivao jedno stoljeće crkvene povijesti. On to htio, dakle, parirati pa napisati, dakle, svoju povijest. I onda mu Dominis, dakle, on to službeno počinje, taj svoj spis i bez ona, dakle, protokola, pozdrava, gdje on kaže: drž se ti pope svoje crkve, veli, jer si kao loš povjesničar, veli, a ti misliš da svima nama kao bagica možeš držati prodike u ovoj, dakle, crkvi. Tebe zaludio kardinalski Grimis jer si do njega, dakle, došao nelegalnim putem i tako dalje, ko što je bio nelegalno ovaj papa izabran, jer su nelegalno ulazili ljudi u kardinalski zbor, etc., etc. To je zapravo jedan vrlo, kad mi danas gledam, vrlo jedan grub riječnik na granici vulgarnosti, koji ćemo vidjeti na jednom primjeru, dakle, njegovog budućeg spisa Sorex Primus, prvi mišić, gdje se on obračunava sa jednim profesorom Kelsnog sveučilišta koji mu je odgovorio na njegovu crkvenu državu, gdje on veli: pa ti si najobičniji izmet, jedan, dakle, ovaj, dakle, miš koji jede tuđu krišku sira, koji će negdje skončati kod ovih, dakle, nekih rešetaka, nekih tamo neke kanalizacije, kako obično, dakle, miševi skončavaju, veli, a tebi su, veli, kupili nekakvu čegrtaljku kako bi s njom mogao čegrtati. Jedan ovako vrlo jedan posprdan i ovaj grub, dakle, ovaj jezik, nimalo diplomatski. A to isto tako možemo reći na tu Mletačku, dakle, te prigovore Mletačke republike. I možemo reći jednu stvar, a to da je ovaj Martelino njegov drugi spis, dakle, gdje on zapravo u jednom svom dijalogu, dakle, koji se događa na jednom ladanju, dakle, Mletačke teraferme između jednog seoskog župnika i koji se zove Timoreli, znakovito da je to taj Timoreli, znači neko je strašljiv, plašljiv, koji se to ne bi htio miješati, a ovaj, dakle Martelino, što zapravo znači Čekić, malj, koji odmah udara drito u glavu, gdje on zapravo veli: a jezik uvijek ide tamo gdje je, dakle, bolan zub, pa idemo dotaknuti one teme koja boli, koja je, dakle, aktualna. Taj, dakle, ovaj spor na kraju ipak bio riješen. A to je bio spor oko toga jer su neki svećenici, dva svećenika su napravili, dakle, jedan svećenik je bio optužen za ubojstvo, a drugi za kaljanje časti jedne dame. I Mletačka republika je htjela, dakle, da ona, dakle, sudi njih na području svoje republike, jer su ti prijestupi i ti, dakle, ti prijestupi su bili napravljeni na teritoriju te iste Mletačke republike. A Rim je htio, dakle, odnosno Rimska kurija, da oni budu izručeni Rim. A inače Mletačka republika, dakle, ona je sebe definirala kao vjernu kći katoličke crkve, kao ona koja je katolicisima, fidelisima, ali znamo da su njih isto tako zvali ujedno i turska bludnica, jer je trgovala s Turcima isto dok je i ratovala i dok se s njima ratovalo. Znamo da je prvi prijevod Kurana na talijanski jezik, Il Corano, ja ga imam doma, tiskan na talijanskom jeziku 1547. godine. I baš zato je to ona stekla taj, dakle, neslavni nadimak i to posprdno ime. Ali možemo reći da Venecija nije trpila, veli, uvijek su bili njezini primarno državni interes. Jedan je, dakle, Dušt rekao: primo siamo veneciani e poi cristiani. Prvo smo venecijanci, a onda kršćani.